Svečani jubilej, 20. rođendan vrtića Sveti Josip, proslavljen je u Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosača. Mališani su zajedno s tetama, svojim roditeljima i posjetiteljima pripremili pregršt iznenađenja, pjesama, smijeha. Završetkom 1994. godine, dok je strah popraćen neizvjesnošću vladao mostarskim srcima, njemački Caritas prihvatio ideju mostarskog Caritasa i donio odluku pomoći izgradnju dječjeg Caritasnog vrtića Sveti Josip. Ravnateljstvo Caritasa Hercegovačkih biskupija htjelo je otvaranjem vrtića djeci koja su rođena u ratu i na kojima su strahote rata ostavile svoj trag, pružiti ne samo mogućnost kvalitetnog odgoja, nego i siguran kutak u kojem će oni, okruženi pažnjom i ljubavlju, moći radosno živjeti svoje djetinjstvo. Kamen temeljac za izgradnju vrtića položen je 1996. godine, a vrtić je svečano otvoren nakon 9 mjeseci. Od jeseni 2015. godine ravnateljstvu vrtića povjereno je časnim sestrama Franjevkama. U vrtiću Sveti Josip danas boravi oko 150 dječaka i djevojčica, a u 20 godina postojanja boravilo ih je oko 2040.